Iako i kod nas protekla dva dana naglo pala temperatura i pojačano padala kiša, za sad nema mjera obrane od poplava. Uz obilne oborine ciklona je donijela i nagli pad temperature, a u Gorskoj Hrvatskoj živa se približila nuli. Vjetar i kiša cijeli dan u većini zemlje, ali sve je pod kontrolom. Znači nigdje nemamo trenutno nikakve mjere obrane poplava, kao što nismo imali jučer. Jedno je pogoršanje, evo i Sava u Zagrebu je opala, povukla se svoje korito. To su karakteristike tih bučnih vodotoka, vrlo brzo rasta, ali isto tako vrlo brzo padaju. No Muru, Dravu i Dunav drže na oku, u idućim danima koncentrirat će se na dotoke. Neovisno o vodostajima da je pošteno zahladnjalo, vidi se i po brojkama. Najniže temperature izmjerene jutros bile su na Zavižanu gdje je bilo 0 stupnjeva, Puntijarka 3, Gospić 4, Delnice 5, Otočac 6. Ali je more još uvijek toplo, na splitskim Bačvicama i danas se kupalo, ipak i tu su oscilacije. Jutros je bilo 13 stupnjeva, tijekom dana gotovo 20. Temperatura je išla ovako, kao nagli pad. Ne volim to, ne volim to, ne volim hladnoć. Malo jest prohladno, ali apropo promjene meni konvenira. Zato, naprosto zato što status quo ne može egzistirati. Očito da mi smeta, vidite da sam promukla, ali ništa posebno. A posebno je to što se, zahvaljujući kiši, nakon 3 godine puni Trakošćansko jezero. Bilo je isušeno zbog vađenja mulja, posao koji se odužio i odgodio više puta, a sada u njegovu završavanju sudjeluje i priroda.